Zdravo svima ljudi i dobrodošli u još jednu epizodu Tidnik TV-a. Danas pošto igramo Lego Chima Speeders i kao što vidite, znači, sad ću vam pokažem kako vam je najbolje da birate ove speedore koje ćete da koristite. Naprimjer, evo ovdje, ovo žuto, ove žute crtice su vam brzina. Brzina, a ovo ja mislim, ovo je volan koliko je teška kontrola. A okej, okay, to je dobro. Znači, brzina loša, znači ovo mi se sviđa, nije loše. I ću uzeti ovoga ovdje. To je to, znači idemo... Kip i idemo, ostali su nam još 3 igrača. Tako da ja ću da se potrudim da što manje pričam. A vi uživajte u ostatku gameplaya.
To današnje epizode, kao što je pogledali, izvinite što je kratka, ali to je bilo to, hvala što pogledali, vidimo se nekom od najboljih. Pozdrav!